U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Sveti Josipe, poči me našega Gospodina Isusa Krista. Ja, siromašni grešnik, položio sam veliko povjerenje u tvoj moćni zagovor i znam da ti neće biti uskraćena od Isusa nijedna molba. Budući da sada imam posebnu potrebu, odlučio sam da te tijekom 9 srijeda ustrajno zazivam da po tvome zagovoru nađem uslišenje kod Boga. Na njegovu veću slavu i za spas svoje duše započinjem sada 9. molitvu. Sa skrušenim srcem dolazim ti, sveti Josipe, dobrostivi poči me Isusa Krista. Pouzdano ti se obraćam za tvoj zagovor kod Boga, da se ispune moje molbe ako se ne protive Božje volji. Sveti Josipe, moje je povjerenje tako veliko da smatram kako Bog ne može odbiti moje želje kada mu ih ti preneseš. Budući da ti je vječni Otac iskazao takvu čast da je tebi umjesto svih drugih pravednika povjerio svoga jedinorođenog Sina i njegovu prečistu majku, ti si visoko umilostivljen. Sin te Božji časti, čim te je izabrao za svoga hranitelja i bio ti na zemlji poslušan. Zato ti sada na nebu neće uskratiti nijednu molbu. Duh Sveti konačno te je odredio za zaštitnika svoje neoskvrnjene zaručnice. Tako ti ni on neće nijednu milost uskratiti. Stoga mogu naći povjerenje, uslišenje na prijestolju trojstvenoga Boga kada te zazovem. Sveti Josipe, moli za me i ne dopusti da odem od tebe bez utjehe. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Moli za nas, sveti Josipe, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski, Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta, Bože, smiluj nam se. Duše sveti, Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo,
moli za nas. Sveti Josipe, moli za nas. Slavni porode Davidov, moli za nas. Svjetlosti patrijarha, moli za nas. Zaručniče Bogorodice, moli za nas. Stidljivi čuvaru djevice, moli za nas. Hranitelju Sina Božjega, moli za nas. Brižni branitelju Kristov, moli za nas. Glavaru slavne obitelji, moli za nas. Josipe pravedni, moli za nas. Josipe prečisti, moli za nas. Josipe premudri, moli za nas. Josipe jaki, moli za nas. Josipe pokorni, moli za nas. Josipe vjerni, moli za nas. Ogledalo strpljivosti, moli za nas. Ljubitelju siromaštva, moli za nas. Uzore radnika, moli za nas. Uresu domaćega života, moli za nas. Čuvaru djevica, moli za nas. Potporo obitelji, moli za nas. Utjeho bijednih, moli za nas. Ufanje bolesnih, moli za nas. Zaštitniče umirućih, moli za nas. Strahu zlih duhova, moli za nas. Pokrovitelju svete crkve, moli za nas. Zaštitniče Hrvatske, moli za nas. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganjče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, Gospodine. Postavio ga je gospodarom doma svojega i upraviteljem svega imanja svojega. Pomolimo se. Bože, koji si se neiskazivom providnošću dostojao izabrati blaženoga Josipa za zaručnika presvetoj majci svojoj, daj, molimo, da koga kao pokrovitelja častimo na zemlji, zavrijedimo imati zagovornikom na nebu, koji živiš i kraljuješ u sve vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.